Ovogodišnja borba protiv komaraca u Osijeku bila je učinkovitija od prethodne, ali i jeftinija, ponajprije zahvaljujući novom sustavu računalnog predviđanja modela kretanja i razvoja komaraca pod nazivom GIS. Od 14 milijuna kuna koliko se trošilo na borbu protiv letećih krvopija 2009. 2015. je potrošeno upola manje sredstava, odnosno nešto više od 7 milijuna kuna. Uz pomoć stručnjaka iz raznih područja, biologa, matematičara, informatičara te specijalista na terenu, koristila se sofisticirana oprema, amfibije, avioni i dronovi. Ukupno je tretirano približno 25 tisuća hektara površine, a za učinkovitiju borbu protiv komaraca gradonačelnik Ivan Vrkić pozvao je sve općine, ali i županiju i državu da budu kvalitetan partner i pomognu u skladu s mogućnostima kako bi tretiranje bilo prošireno i izvan administrativnog područja grada. Europski dan posla u Osijeku održan je na Ekonomskom fakultetu uz veliko zanimanje građana. Cilj je događaja ponuditi kvalitetne informacije o ponudi poslova u Europi, prvenstveno onih sezonskih tijekom zimskih mjeseci, kako bi se građani nakon odrađene sezone na Jadranu mogli ponovno zaposliti. Građani koji su došli potražiti informacije zadovoljni su ponudom, neki čak i uvjereni da su pronašli posao. Iako je sajam poslova usmjeren prvenstveno prema turizmu, ponuda je bila šarolika. Švedska primjerice traži zaposlenike različitih usmjerenja, od liječnika i medicinskih sestara preko inženjera svih struka do vrhunskih kuhara. U idućih 5 do 10 godina u Švedskoj planiraju zaposliti gotovo 3000 ljudi. 24 godine nakon okupacije mještani Laslova odali su počast svim poginulim braniteljima i civilima. Obrana Laslova, koja je bila prva linija južne obrane Osijeka, odolijevala je okupaciji 152 dana. Nakon pada Ernestinova ostali su u okruženju, te 23. studenoga u popodnevnim satima krenuo proboj iz sela u kojem je ostalo samo 6 civila koji nisu željeli napustiti svoj dom i koje su četnici na čelu sa ozloglašenim Arkanom pobili čim su ušli u selo. Ovo malo slavonsko mjesto tijekom okupacije potpuno je uništeno, a u obrani je živote izgubilo 48 hrvatskih branitelja i civila. 18 se još uvijek smatra nestalima, a još 13 ih je umrlo nakon rata. Detaljnim pregledom mosta Žana Mišela Nikoljea utvrđeno je kako isti nakon obnove ne zadovoljava kriterije mehaničke otpornosti i stabilnosti kao ni izvanredna opterećenja. Stoga Vukovarci već godinu dana prolaze samo sredinom mosta, dok su lijeva i desna strana šetnice ograđene žičanom ogradom. Tome bi kroz 2 mjeseca konačno trebao doći kraj, jer grad Vukovar potpisao je nakon provedenog natječaja ugovor za sanaciju mosta vrijednu 800 tisuća kuna. Gradonačelnik Ivan Penava ovom i prilikom izjavio kako je glavni i odgovorni krivac za puštanje tehnički neispravnog mosta u upotrebu bivši vukovarski gradonačelnik Željko Sabo, koji je, kako tvrdi Penava, zanemario prvotna upozorenja Osječkog građevinskog fakulteta. Na međunarodnom karate turniru Ljubljana Open 2015. sudjelovalo je približno 700 natjecatelja iz 12 zemalja, a nastupili su i članovi karate kluba Osijek Žito Matea Cikoja i Hrvoje Vidović. Cikoja je u polufinalnom meču izgubila 4-1 od Maše Simonić, predstavnice Slovenije. U doigravanju za treće mjesto Cikoja je bila uspješnija od Slovenke Ane Urlab te osvojila brončanu medalju. Hrvoje Vidović u prvom kolu je bio slobodan, a u svom prvom meču na natjecanju je uvjerljivo pobijedio rezultatom 5-0 Slovenca Asima Alagića. U polufinalu na meču Vidović je pobijedio predstavnika Austrije Mihaela Kompeka, no u završnici je tjesnim rezultatom 3-2 bio bolji Slovenac Aljaž Klaček. Sutra će biti umjereno do pretežno oblačno, u unutrašnjosti ujutro uz mjestimičnu maglu ili niske oblake. Slab snijeg ponegdje je mogući u Slavoniji. Na kopnu će biti slabog vjetra. Jutro će u kopnenoj Hrvatskoj biti hladno s temperaturama zraka između -3 i 1 stupnja. Danju kopnenu Hrvatsku očekuje od 1 do 6 Celzijevih.